Drage sestre i braćo, lijepo vas pozdravljam ovog lijepog subotnjeg jutra. No, na najavu našeg starješine, Miroslava Vukmanića, moram malo reagirati, s obzirom da je bio sabor prošle nedjelje, da ne mislite da je došla tu neka promjena, jer me najavio kao vašeg pastora. Ne, nisam ja vaš pastor u onom smislu kako se to čuje. Ja jesam pastor, ja jesam vaš, ali ne u smislu da ja mijenjam brata Darija. Tako da se nekako sad poklopilo, s obzirom da je danas trebao imati propovjed naš pastor, i onda sad on mene najavljuje kao vašeg pastora. Nije to nikakav inauguracijski govor danas, tako da znate, tako da budete mirni što se toga tiče, a ja sam miran da sam ipak u nekoj drugoj ulozi. Dobro, meni je drago da danas možemo otvoriti Božju riječ, da je danas možemo čitati, razumijevati. Ja bih želio podijeliti s vama jedno razmišljanje koje sam imao prije nekoliko mjeseci. Ponekad ovako sjedim u crkvi, imam bilježnicu neku i onda kad neko propovijeda, onda ja dobijem ponekad neku ideju i onda malo krenem nekim svojim putem i malo slušam, a malo mislim o onom svom. Tako vam moram reći da jednog dana sam tako sjedio, jedne subote sjedio, slušao i počeo razmišljati o nečem što je jednom jedna osoba koja je propovijedala govorila. Dakle, ja ne bih sad tumačio ono, nego imam ja svoje razmišljanje o nekim stvarima, a posebno s obzirom na to da smo danas ovdje, da razmišljamo o svom životu, o kršćanstvu, o onome što smo i kakvi jesmo. Ja bih da se danas uputimo u jedno razmišljanje temeljem nekoliko biblijskih redaka koji su me vodili u tom pravcu, i kako sam o tome razmišljao, sve više i više biblijskih tekstova mi je naviralo onako u um i najradije bih sve to napisao, ali nemamo mi za to vremena. Oslonio bih se na jedan biblijski tekst u samom uvodu koji je zapisan u Evanđelju po Mateju, a dio je onoga što je Isus propovijedao na onoj poznatoj gori koju mi zovemo Gora blaženstva. Naime, još se dan danas ne zna koja je to gora, ali eto, mi smo je tako nazvali s obzirom na to da je tamo Krist propovijedao. Izrekao je jednu od najveličanstvenijih propovjedi koja je izgovorena na ovoj kugli zemaljskoj. Ja bih čitao iz tog poglavlja, dakle Matejevo evanđelje, čitao bih iz petog poglavlja, redak 14. Izdvojio bih, dakle, između ostalog, slične tekstove sa sličnom namjenom, ali ovaj mi je značajan. Vi ste svjetlost svijetu. Grad koji stoji na gori ne može se sakriti. Ova druga rečenica mi je bitna. Grad koji stoji na gori ne može se sakriti. Pokušajmo danas razmišljati o tome, možda na malo drukčiji način nego što tu piše, ali pitanje toga, grad koji je na gori, svatko ga može vidjeti iz daleka, iz bliza, jer je on gore. On je istaknut. On je objekt promatranja. A Isus kaže, vi ste taj objekt promatranja. Ima jedan drugi biblijski tekst koji mi je isto značan i jako vezan sa time, a izrekao je to sasvim na drukčiji način, ali isti smisao ima. Ono što je apostol Pavao zapisao u Hebrejima poslanici, i to u 12. poglavlju. Znam da znate te retke na pamet, ja znam po starom prijevodu, ali čitam odavde i Šarićevog. Zato dakle, i mi, imajući oko sebe toliki oblak svjedoka, skinimo svako breme i grijeh koji je za nas prionuo i s ustrajnošću trčimo u borbu koja nam je određena. Uprimo pogled u Isusa, početnika i dovršitelja vjere. On mjesto sebi određene radosti podnese križ, ne mareći za sramotu, i sjede s desne strane Božjega prijestolja. Idem, dakle, u svom razmišljanju danas, zajedno sa vama, u dva smjera. Jedan je, trčimo naprijed, idemo naprijed, samo zato što je oko nas oblak svjedoka.
Ima puno onih koji nas gledaju. Ima puno promatrača. Naravno, mnogi teolozi se slažu da je ovdje riječ o anđelima i svjetovima koji nas promatraju, kako mi tu životnu bitku i trku vodimo. A druga tema, ili bolje rečeno drugi smjer našeg današnjeg razmišljanja jest uprimo pogled u Isusa Krista koji je začetnik i završitelj naše vjere. Dakle, početni onaj redak, vi ste grad, ovdje, vi ste oni koje se promatra kako živimo. No, ja bih to ilustrirao ovako. Tu u dnu ispod naše galerije, vi znate, tu stoji jedan sat. Prije bio jedan digitalni na struju, čiji su se brojke pokvarile i osim toga kad je struje nestalo, slučajno prekid struje, onda je pokazivao krivo vrijeme i trebalo ga je podešavati. A ovdje imamo jedan sat, neki to znate, neki ne znate, je u stvari najtočniji sat kojeg možete zamisliti. Nije skup. Jeftiniji od, vjerujem, od satova koje imate na rukama većina od vas. Naime, to je radio sat. Vi ste čuli neki, dakle to za vas nije novost. On pokazuje vrijeme koje mu diktira atomski sat u Frankfurtu. I on šalje s vremena na vrijeme radio signal i ovaj se sat odmah podešava i popravlja. I pokazuje najtočnije vrijeme koje možete uopće zahtijevati na ovoj zemlji. S obzirom da atomski sat, tako ujedno i ovaj sat, ima točnost, izračunali su, mjerili su, ne znam kako, koji odstupa za jednu sekundu ili na više ili na manje, dolazi do odstupanja u vremenu, u točnom pokazivanju vremena, dakle jednu sekundu na 20 milijuna godina. Dakle, jako točan. Ovaj sat je, ste zapazili, jako točan. Jer se ravna po onom satu u Frankfurtu. Da nema onoga gospodara, ovaj tu koji mu služi, bio bi uvjetno točan, ponekad točan, ili rijetko kad točan, ali ovako je točan. Sada je 11 sati i jedna minuta koliko ja vidim. Ja vjerujem u to. Nema sumnje. Razmišljam o kršćaninu koji gleda naprijed u začetnika vjere. Koji ne gleda okolo. Ovaj sat, dakle, je podešen na jednu frekvenciju koju sluša. Ovdje kroz ovu prostoriju prolazi puno frekvencija. I frekvencije naših mobitela, i televizijski elektromagnetski valovi, i radiovalovi. Tu je sve zagušeno razno raznim valovima, elektromagnetskim valovima, raznim frekvencijama. Sve zagušeno, ali on hvata samo jednu. Razmišljam. Kršćanin ide kroz život. I obasut je raznim, ajde recimo to frekvencijama, raznim informacijama. Dolazi mu sa svih strana. Neke informacije mu dolaze na oči ili pred oči, neke mu dolaze kroz uši, neke osjeća, neke informacije ili utjecaj dolaze kroz nos, neke dolaze kroz usta, neke dolaze na ovaj ili na onaj način. Svatko od nas je izložen mnogim brojnim utjecajima i ponekad reagiramo na osjet dodira, ponekad reagiramo na osjet vida, ponekad reagiramo na osjet sluha. Na kraju krajeva imamo i sve te osjete da bismo reagirali, da bismo se znali postaviti, da bismo išli sigurno kroz život, da bismo znali odabrati ono što je dobro i što nije dobro. Ali ono što Pavao ovdje kaže u Hebrejima poslanici jest da je naša životna trka, nas kao kršćana, bitna da je vodimo gledajući na Isusa Krista. Već smo puno puta rekli,
da nije naše da gledamo jedan na drugoga, nego da gledamo na Krista. Ali je činjenica da ponekad kao da se odazivamo više na druge frekvencije, na druge utjecaje, nego na one utjecaje koji nam šalje sam Isus Krist. Da ga slijedimo i da idemo za njim. Ja bih u tom smislu pokušao vama to ilustrirati ovako. Rođen sam davno, kao i mnogi od vas. I u ono doba, sjećam se, brat Hinko Pleško, koji ovdje sjedi, je nekad vodio jedan muški zbor. U tom zboru sam, u taj zbor me pozvao i tu sam bio, dolazili smo na probe, mislim da su probe bile svakog ponedjeljka ili utorka, već sam možda zaboravio, ponedjeljka. Zastajali smo se i tako pjevali. Jedan između nas, mladi, moje vršnjaka, je bio ovako dosta originalan. Jednom prilikom, ovako kako smo vježbali, a naši satovi su tada bili na navijanje, i ako su bili točni jednu minutu na dan, da su odstupali ili naprijed ili natrag, to su bili vrlo točni satovi. No, gledam ja, njemu sat pokazuje drugo vrijeme, kasni. Ja mu kažem, oslovim ga, veli, čuj, pa tebi kasni sat, stao ti je sat, što je? On kaže, ne, kasnio, ništa. Ja kažem, kako ne kasni, pa koje vrijeme ti pokazuje? Pa kaže, ja znam, evo, ja ću ti reći, sad je toliko, toliko i toliko. I točno, ja pogledam, je, točno je. Da, ali njegov sat pokazuje krivo vrijeme. Je, veli, ja sam si to tak narihtal, namjestio ga je na 2,5 sata zakašnjenja. I on kad god pogleda, on sebi u glavi izračuna i zna točno vrijeme. Ali ono što je za mene kao promatrača u onom trenutku izgledalo, zbunilo me. Izgleda da ne zna da mu je sat stao. Za mene kao promatrača bilo je, njegov sat pokazuje neko krivo vrijeme, ne znam čije i kakvo. On je istina znao. Ali za mene to bila varka. Ili što bih ja u ono doba rekao, kako smo mi to mladi znali reći, onako namjestiti sat sa 2,5 sata zakašnjenja, pa onda izračunavati, to je onako bio za nas, rekli smo, štos. Danas bi to rekli onako fora. No, činjenica je da smo mi tu i tamo znali ovako nešto uraditi, da to bude nešto neobično, unikatno, nešto što se nitko nije izmislio. Tako da je meni to bilo čisto simpatično, ali nije mi palo na pamet da to imitiram. Nije mi se dalo računat svaki put kad gledam na sat i onda, čekaj, dodaj tu 2,5 sata. Da, braćo i sestre, mene kao promatrača, ono što je pisalo ili što je pokazivalo njegovo vrijeme na njegovom satu, je zbunjivalo. Neki kršćani vole sami podešavati svoj sat. Gledajući na načelnika vjere Isusa Krista, znaju točno koliko je sati. Isus Krist kaže, hajde, pokazuj vrijeme koje ti ja kažem. Ali ne. Netko voli svoj sat narihtati kako njemu paše. I zbunjuje ljude. Netko će reći, te je originalan. Pa fora je biti kršćanin, a biti malo drukčiji, biti malo neobičniji, biti malo, ili biti jako neobičan, da zbuniš ljude. Jednog dana apostol Pavao, razmišljajući o tome, o takvom obliku našeg kršćanstva, gdje želimo biti malo drukčiji ili puno drukčiji, malo šokirati, biti nekakva fora među kršćanima, on je to ovako rekao, a znao je za takve. On je kazao ovako, ako mojega brata, koji je tu pored mene, ili koji je u mojoj blizini, sablažnjava moje jelo, neću jesti mesa do vijeka. Kao da nam želi apostol Pavao reći, čuj, moraš voditi računa o onome što ljudi vide na tebi, ili kako se ti ponašaš,
ili na kraju hoćeš li ga razočarati ili ćeš ga oduševiti? Hoćeš li pokazivati ono vrijeme koje ti onaj začetnik i završitelj vjere pokazuje i kaže ti da moraš pokazivati i da budeš točan kao što je tvoj gospodar točan? Ili ćeš ti nekako sam podešavati vrijeme ili unaprijed ili unazad? Braćo i sestre, naša je odgovornost, kako je to Isus rekao, vi ste grad koji stoji na gori u kojega se gleda. Ili, ja ću to danas reći ovako, vi niste sat na ruci kojega kad ja imam, vi ga možda i ne vidite da ga imam. Vi ste, hajde recimo to ovako, bar mi u Zagrebu to možemo reći, vi ste gradski sat. Mi smo gradski sat. Ovi gradski satovi također funkcioniraju savršeno. Znate zašto? Nekad je gospodin Lebarović išao, kad je bilo tih satova malo, kad se mijenjalo vrijeme, onda je išao sa svojim pomoćnicima i onda je te satove pomicao unaprijed ili unazad, ili im je podešavao vrijeme. Danas on to radi iz centra i svi se oni podešavaju isto vrijeme zajedno. Mi smo gradski sat. Po nama se ljudi ravnaju. U nas gledaju, provjeravaju svoje vrijeme. Naravno, imaju svi svoje satove, ali je riječ o tome da je bitno da znamo da nismo ljudi koji si smijemo dopustiti da pokazujemo neko drugo vrijeme od onoga što nam je Isus Krist rekao. Jednog dana Isus progovara i propovijeda tako ljudima i onda im kaže ovako. Evo čitam iz Lukinog evanđelja, 12. poglavlja, retke od 54 do 57. Zanimljiv je to tekst koji kaže ovako. Kao da nas malo opominje, nas, gradske satove, nas kršćane koji bismo trebali biti onakvi da se ljudi ravnaju po nama, veli ovako. Onda je progovorio mnoštvu naroda. Vidite, kad vidite oblak gdje se diže na zapadu, odmah kažete, bit će dažd. I bude tako. Opazite li da puše jug, kažete bit će vrućina i bude. Licemjeri, znakove na nebu i zemlji znate tumačiti, kako to da ne razumijete znakove sadašnjeg vremena? Zašto sami od sebe ne spoznajete što je pravo? Isus uzima sliku iz života. Ja sam danas uzeo ovu našu sliku, ali slika iz života jest, kad gledaš van, vidiš jako se naoblačilo, uzimaš kišobran. Znak vremena prepoznaješ. Lako je moguće, ili čak možeš reći, sigurno je, padat će kiša, uzimaš kišobran, ili uzimaš neku kišnu jaknu. Oblačiš se onako kako vidiš da je vrijeme vani i, ili kako bi moglo biti, jer se ravnaš po tome. To umijemo poznavati, ali znakove vremena koje nam Bog šalje, vrijeme u kojem živimo, koji su, ja bih rekao, tako vidljivi, značajni, prepoznatljivi, ponekad za nas ne bude dovoljen razlog da podesimo i svoje satove prema vremenu koje je očito tu ili pred vratima. Da možemo zbunjivati druge sa svojim satovima, poznato mi je, bio sam svojedobno među studentima tamo u internatu. Bilo je to naravno u ono davno vrijeme kad nije bilo mobitela, nije bilo tih točnih kvarcnih satova niti ičega, ali satove koje smo imali, kakve smo imali, podešavali smo po radio signalu, dakle na radiju smo slušali. Ako je netko imao tranzistor ili ako je netko imao radio, onda smo slušali točno vrijeme, kažem ponekad, uglavnom ne, ali nekad se to samo čulo i kad smo čuli taj signal, onda smo si podešavali svoje satove. No, bilo je to doba još i kad su postojali, kad su počeli, možemo reći, magnetofoni. Ne znam vi mladi da li uopće znate šta su to magnetofoni. Bilo je u ono doba to jedna prava sprava,
Meni su se raširile oči kad sam shvatio da se nečiji glas, zvuk, pjesma može snimati, reproducirati. Preko toga opet to prebrišeš pa opet snimaš nešto novo. Jedan između nas, tada, u to vrijeme, opet je napravio jednu šalu s nama, pa je radio signal sa radija, dakle snimio ga je na magnetofon i čekao jedno jutro. I onda je radio signal pustio pet minuta kasnije. A mi ne znajući iz kojeg je to izvora, slušamo, gledam, sat. Kako to? Sat mi je ubrzao pet minuta. Ništa, mi podesimo satove po onom signalu kojeg smo čuli. I nismo znali da li je to s magnetofona ili radija, nego smo podesili pet minuta kasnije. I tog smo danas svi kasnili na nastavu pet minuta. Dobro, bilo je to, dok smo mi to shvatili, da je to onaj nama podvalio, stvar je u tome kako se mi ravnamo prema onome u što vjerujemo i što nam se čini pouzdani. Međutim, danas u našem kršćanskom životu mi često ravnamo svoje satove po nekakvim ljudima, ja bih rekao po njihovim pričama, po njihovim idejama, onome što, čime su zaneseni. Bio sam u jednom domu prije izvjesnog vremena i taj me brat bombardirao sa teorijama zavjere. Te neki chemtrails i ne znam šta sve skupa da nas struju iz aviona. I to je toliko napričao i pričao i pričao. On se je potpuno orijentirao na to i jednostavno podesio je svoje duhovno gledanje na stvari i na događaje u tom smjeru. To je bilo najvažnije njemu i to je bila najglavnija i najvažnija tema. Prije dosta godina sam bio opet u jednom domu kod jednog brata koji me informirao. Odnosno, on je čitao i on je naučio to je ispitao nekakvim iluminatima. Iluminati, znaš što su oni, ima ih svuda, to djeluju tu, pa i u našoj crkvi, i tamo u drugim crkvama, i drugdje, uvukli su se, zapravo to je sve pod njihovom kontrolom. Neki treći je zanesen masonima, četvrti je zanesen ovim ili onim. Jedni su, nedavno sam čuo, bili zaneseni tom pričom i stalno to, što to znači u molitvi Oče naš i ne uvedi nas u napast. Braćo i sestre, kad razmišljamo o tome što nas može nekad okupirati i što nam može postati preokupacija, odmah nas navodi na to da smo pali pod utjecaj, sad ću reći, nekakve radiofrekvencije, nekakve druge koje nas odvraća od toga da pokazujemo dobro, normalno, točno vrijeme koje nam pokazuje Isus i njegova sveta riječ i da smo se orijentirali na nešto sasvim drugo. Vi ste čuli da ima ljudi danas, ljudi, osoba, muški, ženski, što ja znam, koji rade operacije na sebi, estetske operacije, koji tu dotjeruju svoj lik, izraz, lice, tijelo ili bilo što. Neki si daju piliti rebra da bi izgledali malo nekako drukčije, jedni si daju formirati i rezati neke kosti, neki se daju ovdje silikonizirati, ovdje, ondje, na koje kakvim dijelovima tijela, da budu drukčiji nego što jesu. Ne bih to posebno komentirao, ali bih htio reći da neki iz tog razloga i sebe rade nakaze. Neki rade nakaze iz onoga što nas uči Sveto pismo. Nakazu, da ne kažem od sebe, nego na taj način utječu i na druge, te se drugi povedu za njima i odvrate se od onoga što Sveto pismo uči i što Sveto pismo jasno kazuje i kaže u kom pravcu treba teći ili ići naše kršćanstvo. Kaže Isus Krist, čitali smo u petom poglavlju Matejevog evanđelja, vi ste grad koji stoji na gori, ne može se grad sakriti. Onaj koji se, samo uzimam kao sliku, duhovno ili nekakvim idejama silikonizira ili mijenja svoj kršćanski lik, budite uvjereni da ne pokazuje onu sliku koju Isus Krist želi da pokazujemo dok smo na ovoj zemlji poput grada.
ima još jedan tekst. Ima ih zapravo jako puno. Apostol Petar jednoga dana piše i kaže ovako, zanimljiva je njegova misao, ja ju imam samo, mislim, ja sam ju samo malo skratio, nije toliko bitna, iz 1. Petrove 3:3-4, gdje on govori o tome kako ima i po pitanju našeg izgleda i svega toga dosta za reći, ali kaže u ono vrijeme, u staro vrijeme, evo, nekad su se pobožne žene ukrašavale, svete žene su se ukrašavale na jedan drugi način, karakterom, a ne vanjštinom. Ja ne mislim sad uprti prst u žene, i muškarci znaju biti takvi, koji se znaju izvana pretvarati u nešto drugo što zapravo nisu. A karakter je sporedan. Ja ponekad zavirim na taj Facebook, spominjem ga samo zato što ga većina vas dobro zna, i primjećujem jedno, da kad se neko gore naslika, kad se neko gore posebno postavi, kad se neko posebno ukrasi, kad se neko posebno našminka, kad neko posebno nešto napravi, onda lijep si, krasan si, divan si, pa čak i seksi si. Kao da je to jako bitno. Ali je popularno. Društvo to prihvaća. S obzirom na to da te niko ne vidi dok si sad u crkvi, eventualno mi koji smo ovdje, onda još metneš to na Facebook pa da te tamo malo bolje vide. I da dobiješ puno onog sviđaš mi se, o krasan si, super si, strašan si. Preću i sestre, gdje je karakter? Koji stiče? Gdje? Ja tražim na Facebooku i nalazim tu i tamo, stvarno, lijepo, čestitam, dobro ste to napravili, prekrasno ste napravili. Ali se, nažalost, ne hvalimo time. Ili nemamo ponekad što istaknuti, nego se hvalimo onim kako izgledamo. Dobro, vi ćete sad reći, da, lako je tebi sad pričati, jer su tebi godine prošle, pa se nemaš čime hvaliti. Da se razumijemo, nije to problem. Nego je riječ ovdje o karakteru koji treba biti nalik na Krista. Kako ćemo trčeći u trci, to je životnoj trci o kojoj govori Pavao u Hebrejima poslanici, kako ćemo trčati i kako ćemo biti uspješni, kako ćemo nalikovati na Krista ako ne gledamo u njega kao začetnika i završitelja. Ja ću sada reći svoje vjere, vjere svakoga od nas posebno, dakle nama individualne vjere. On mora biti i začetnik i završitelj. On mora biti jedina, hajde upotrebim taj izraz, jedina frekvencija koja mi je primamljiva, koju slušam i po kojoj ja podešavam svoje vrijeme. Da ljudi po meni znaju koliko je sati. Ne u mom kršćanskom životu, nego u onome što Isus Krist želi reći i što želi poručiti svakome od nas. Braći i sestre, postoji sad još jedan drugi način i ja bih rekao jedan drugi bit kojeg smo rekli u početku. Ne samo kakav sam ja i koje vrijeme ja pokazujem, nego ravnam li se ja u svemu po onome što me okružuje. Kaže apostol Petar tamo na kraju svoje druge poslanice, znajte najprije ovo. U posljednje će dane pojaviti se podrugljivači i izrugivači, povodit se za svojim požudama i pitati što je s obećanjem njegova dolaska. Jer i otkad oci pomriješe, sve ostaje kao što bijaše u početku. Čitam dalje. Jednoljubljeni, ne smetnite suma. Jedan je dan kod Gospodina kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan dan. Ne kasni Gospodin s obećanjem kao što neki misle da kasni, nego je strpljiv prema vama, jer neće da tko propadne, nego hoće svi da prispiju k obraćenju. Kao tat će doći dan Gospodnji, u koji će se nebesa s treskom
urušiti. Počela će se užarena raspasti, a zemlja i dijela što su na njoj raspasti. A kad se sve ima tako raspasti, kakvim li treba biti vama, ili konkretno u ovom drugom prijevodu kaže, kako li treba da se svi ističete u svetu življenju i pobožnosti? Braći i sestre, pozvao bih nas da imitiramo, ja bih rekao, da slušamo, da slijedimo ono što Isus Krist, da njega imitiramo, da on bude predmet našeg ponašanja, da nam on bude jedini u kojega gledamo, a ne nitko od nas posebno. Osobno, barem u ovom trenutku, ne sablažnjavam se ni od koga od vas. Kad vi krenete kući, hoćete li vi krenuti sablažnjeni od nekoga od nas? To je pitanje, dakle, vašeg i mojeg stava. Ali, hoće li se možda netko drugi, tko je van ovih zidina, sablazniti o nas? Vi ste grad. Vi ste vidjelo. Vi ste gradski sat koji može pokazivati krivo vrijeme. Kojemu vi kazaljke gurate malo natrag. Što meni reče jedan katolički svećenik, bilo je to kad sam kolportirao, kaže on meni, znate šta, neće Isus doći, kao što vi kažete, možda za par stotina godina. Pokazujemo li mi možda svojim kazaljkama vrijeme, ne ono koje Krist ukazuje, nego naša kazaljka ukazuje na brojke koje kažu još par stotina godina. Ali Kristov sat, ono što nam Krist kaže, gledaj u to, nađi Krista, vidi Krista i shvati da je vrijeme blizu. Što kazuju naše kazaljke? Što kaže tvoj i moj život? Ja bih vas pozvao zajedno s vama i samoga sebe, da slijedimo Krista, njegov signal, njegovu uputu i podesimo se isključivo po njemu. Neka nam dobri Bog u tome i pomogne. Amen. Dragi Gospode, Bože i Oče naš, evo smo pred Tobom na kraju ovog našeg duhovnog razmišljanja, na kraju našeg bogoslužja, našeg susreta sa Tobom, da Te zamolimo svi ovako zajedno, pomozi nam da budemo vođeni Duhom Tvojim svetim, da znamo što je naš smjer, da znamo u kojem trenutku živimo i da stvarno živimo po tome, da bi i drugi znali da je doista posljednje vrijeme i da je vrijeme susreta s Tobom tu pred vratima. Gospode dragi, molimo Te, pomozi nam da isto tako, gledajući u Tebe, mijenjamo svoj karakter, da mijenjamo sve ono što treba promijeniti i što u Kraljevstvo Božje ne može ući i da to zamijenimo Tvojim vrlinama, Tvojim osobinama i da budemo doista sve slični i slični Tebi. I daj da ljudi u nama koji nas gledaju, koji su svjedoci naše životne trke, da upravo u nama prepoznaju Tvoj lik. Molimo Te isto tako, dobri Bože, za sve one koji danas nisu mogli doći, koji su na putu, koji su možda bolesni ili u bolnici ili kod svojih kuća, Ti, molimo Te, dobri Bože, i njih pohodi i Duhom Svetim ih ispuni, da bi njihova nada u Tebe i vjera u Tebe uskoro urodila plodom, vječnim životom i susretu sa Tobom zauvijek. Molimo Te, Gospode dobri, da isto tako blagosloviš Ti i crkvu svoju, da blagosloviš Ti i ovu upravu koja je izabrana kako u konferenciji, tako i u Uniji. Budi dobri Bože s pastorima i daj da Tvoje djelo u Hrvatskoj napreduje. Molimo Te to iz cijelog srca u ime Isusa Krista. Amen.